Videli smo intervjuje i tvrdnje čelnog čovjeka HEP-a da ga u stvari ruši most uz pomoć lobista jer želi spriječiti privatizaciju. Ja ću biti sretan ako most počisti apsolutno svakoga ko krade ovu državu. Pa samim time mi je drago da je Barbarić priznao da krade ovu državu. Jer ako se našao na meti mosta, onda to znači da krade državu. Mene političke igrice ne interesiraju. Samo me interesira li kradete državu ili ne kradete državu. Nema apsolutno nikakvog alibija, opravdanja, bilo čega da vam se to dopusti. A nažalost, to je ono što je dopustio sadašnji predsjednik vlade.